Česte pa ljudi, danas ću pokazati kako da složite Rubikovu kocku. Ali, gdje je Rubikova kocka? Sad ćete vidjeti. Epo je došla, epo je došla ovdje. Znači, prvo ćete uzeti bilo koju stranu, a da vam je nije slažena. Nije složena Rubikova kocka. I možda ćete naći na nekim na internetu da negdje ovako trebate ili ovako. Ali sad ćete ovako. I samo to radite oko 1100. Onda ćete naći da će vam se složiti. Ako sam vama